Poštovani gospodine predsjedniče, cijenjene kolegice i kolege, teško je uvijek biti motiviran za održati dobar govor, ali trudit ću se da bude životan. Prečesto se čini da teme o kojima se raspravlja u sabornici odudaraju od stvarnog života izvan ovih debelih zidova. Kontrast je tim jači jer smo usred pandemije koja je ostavila i ostavlja duboku ranu u gospodarstvu, ali i mentalnom zdravlju građana. Čini se stoga da se ljudi utapaju, a mi ovdje opisujemo vodu. Ili još gore, svađamo se koje bi boje trebao biti prsluk za spašavanje. Valja stoga iskoristiti svaku minutu za ovom govornicom i ovom visokom domu kako bi se govorilo o životno važnim temama. Zato smo tu kolegice i kolege, baš zato. Jučer je na svim portalima osvanula najava novog modela obiteljskih mirovina koju Vlada predviđa najranije 2022. godine. Za Hrvatsku nov, u Europi već dobro poznati model po kojem preživjeli bračni partner ima mogućnost odnosno pravo uz svoju osobnu mirovinu koristiti određeni dio mirovine preminuloga. Podržavam, jako podržavam i želim da mi se pridružite u toj podršci, pa ću pojasniti o čemu se tu radi kako biste prepoznali vrijednost obiteljskih mirovina. Što je obiteljska mirovina, zašto je važna i za koga je važna? Trenutno hrvatski umirovljenici nakon smrti bračnog partnera mogu birati nastaviti koristiti svoju mirovinu ili 70% mirovine preminulog supružnika. Takva ili odredba u kojoj preživjeli bira između svoje mirovine i postotka mirovine preminulog partnera isključiva je i dovodi preživjelog korisnika obiteljske mirovine u zonu siromaštva. Prosječna obiteljska mirovina, a 91% korisnici su žene odnosno korisnice, ako izabere, dakle prosječna obiteljska mirovina, ponavljam, je ispod granice siromaštva. Ako izaberete korištenje osobne mirovine, udovica odnosno udovac nema pravo niti na mali dio mirovine pokojnog bračnog partnera, iako su doprinos za mirovinsko osiguranje oboje uplaćivali desetljećima. Govorimo o stažu 70, 80 i više godina. Radi se o dugogodišnjem zajedničkom ulaganju u stvaranje razine mirovinskog prava. Stav koji zauzmemo prema obiteljskim mirovinama naš je stav prema bračnoj zajednici i mirovinskom osiguranju. Obe dvije komponente su veoma, veoma važne. Kad krenu ideološki ratovi, brak se ističe kao svetinja. Kad se spomenu obiteljske mirovine, mucanje, muk, upitnici iznad glave. Ljudi, ugledajmo se na europske države, zauzmimo pravedan stav, uvažimo zajedničke godine ne samo uplaćivanja doprinosa nego života, stvaranja, odricanja. Podrška koju sam iskazao na početku nije samo deklarativna. U prošlom smo sazivu uputili 2 prijedloga zakona koji uređuju obiteljske mirovine. U prijedlogu zakona broj 930 tražili smo da umirovljenik, umirovljenica uz osobnu mirovinu može ostvariti pravo na obiteljski dodatak u visini 50% mirovine preminulog, dok smo u P.Z. broj 931 tražili da se za udovice koje odluče koristiti samo postotak mirovine preminulog taj postotak poveća sa 70% na 80% kako bismo izvukli te mirovine i umirovljenice iz siromaštva u kojem se često preko noći nađu. Te prijedloge izradili su mirovinski stručnjaci, ne bilo ko, ne politika, nego mirovinski stručnjaci koji su cijeli život posvetili ili pravu ili mirovinskim pravima. Slušajmo struku tijekom korone i nakon korone. Meni je sasvim svejedno čije ime piše na usvojenom prijedlogu zakona, koje je boje zastava na osvojenom vrhu. Važno je samo da se donese, da se uredi jedna od najvećih nepravdi mirovinskog sustava RH. Imate moju podršku za sve dobro što želite učiniti za hrvatske građane. Sve. Molim vas, samo da stvarno gledate i te prijedloge iz oporbe među kojima zaista ima vrhunskih, jednostavnih i potrebnih rješenja. Ako je nemoguća misija da oporba podrži dobar prijedlog Vlade i da Vlada usvoji dobar prijedlog oporbe, šteta režije koje se plaćaju za ovu zgradu. Uzaludan nam onda trud svirači. Stvarno.